Ponekad je manje više. Evo, to je ono što je moj komentar na ovu situaciju. Neću komentirati nešto što je zajednička odluka svih koji su prošli tjedan sjedili za istim stolom. Ali načelno, mislim da sam i to u svom dosadašnjem djelovanju pokazala, neke stvari se trebaju rješavati unutar stranke, a ne na ovakav način pred širom javnosti. Jedno je obavijestiti što se dogodilo, to je pristojno i demokratski nužno, ali ne kako se to učinilo sada. To jednostavno šteti. Taj način ili razlog? Jedno i drugo. Dakle, se stvari trebaju raspraviti unutar onih koje se to tiče. A onda samo odluku objasniti. Evo. Kako po vama kažeš Beljak ostaje u koaliciji? Kažem, to nije moja odluka. To nije moja odluka. Pa pita me se, ja sam svoj stav rekla onog trena kada smo prošli puta sjedili za stolom. Rekla sam što su glavni razlozi zašto smatram da svi u ovom trenu moramo, dakle to je stvar obaveze, a ne želje, od neke dosadašnje retorike, pa i stava prema drugima za stolom, odustati. Jučer sam i u saborskim raspravama isticala da je na prošlim izborima današnja opozicija dobila 240.000 glasova više. Ali zbog kroja izbornih jedinica, zbog Dontove metode, rezultat je bio takav kakav je bio u protekle 4 godine. Smatram da to nije pošteno prema građanima, prema biračima, prema svima onima koji su svoje glasove dali nekom od današnje opozicije. Pa ako već tvrdim, a stvarno tvrdim, da se ova razina razaranja državnih institucija, pri tome ne mislim samo na pravosuđe i na nezavisna antikorupcijska tijela, tu mislim i na trodiobu vlasti, koja de facto uopće više ne postoji. U raspravama, u političkom diskursu, ja to izjednačavam s pojmom veleizdaje i za to optužujem HDZ. I ako sam svjesna izbornog modela i svih zamki i začkoljica koje uvijek dovode do jednog te istog rezultata, onda imam vrlo jednostavan izbor pred sobom. Ili ću se povući iz izborne trke i reći ništa se tu ne može, HDZ će vladati vječno dok nas nestane, ili ćemo udružiti snage mi koji između sebe ipak imamo neke razlike i razmirice, privremeno ih staviti po strani i možda, bude li sreće i bude li motivacije i kod samih građana i birača, stvoriti sljedeći saziv, 11. saziv Hrvatskog sabora, kao prostor stvarnog političkog dijaloga. Da, u koji će biti unesene sve te naše razlike koje su postojale i ranije, ali o njima ćemo morati razgovarati, u sabornici nećemo imati poskočice, doskočice i cirkusante, nego ćemo imati ljude koji za svoje prijedloge i stavove imaju neke argumente. Pa ćemo vidjeti koji je najracionalniji i najbolji za sve nas i građane.